Ja sad jedino što mogu, mogu apelirati naravno na sve roditelje da upute djecu u školu i mogu garantirati normalno odvijanje nastavnog procesa i da su djeca svakako apsolutno sigurna u školi i u školskom okruženju. Nadležnosti ministarstva poduzeli smo sve kako bismo to osigurali. Napominjem da dijete ima posebnog pomoćnika u nastavi, na osim toga škola koja je opremljena, zaista dobro opremljena sa stručnim kadrovima, dodatno osigurava još jednu osobu koja će pomagati u nadzoru i prema tome zbilja molim roditelje da vrati djecu u školu jer je okruženje u kojem će se odvijati nastava sigurno. Dalji postupci koji se odnose na taj slučaj nisu u nadležnosti Ministarstva znanosti i obrazovanja, nego nekih drugih službi. I oko toga Zavod za socijalno osiguranje je u radnjama koje trebaju doprinijeti rješenju daljnjih koraka i postupaka i to je nešto što ja ne bih ulazio i ostavio bi to da se zbog osjetljivosti slučaja odvija kako je to zakonom i propisima predviđeno.